pitamo konkretno tko vrši pritisak na vas. Prošli tjedan sam o tome i govorio i rekao sam da, sad ću malo parafrazirati ono što sam govorio, da je to i ne tema. Jer kogod se odlučio baviti politikom, treba biti spreman na određene pritiske. I tko te pritiske ne može podnijeti i ne može se s njima nositi, uopće se ne treba baviti politikom. A to je što se tiče tih pritiska. Da li vi ste jedini koji od vaših kolega ministara, koji je tako javno izašao pred medije i rekao da netko vrši pritisak na vas? Jesu li u pitanju pritisci ili su u pitanju prijetnje? Ja nisam govorio o pritiscima, ja sam govorio o onome što se događalo protekla 3-4 tjedna, kada se u medijima moglo čitati puno o tome kako ja kočim prodaju Petrokemije, da će propast Petrokemija pa će propasti HEP. Da ne znam što se dogodi, bio je prst uperen prema meni da sam maltene sve živo zakočio. Što naravno nije bila istina, Petrokemiju smo uspješno riješili na način da smo zaštitili na hrvatski interes, priča sa HEP-om ide u pozitivnom smjeru, znači sve se rješava onako baš kao što se treba rješavati. Nikako niste rekli HEP-o. Bila je isto tako teza da mene premijer nije zaštitio, da jesam li ja tražio pomoć, pa mi on pomoć nije dao, to je isto, moram reći, pomalo smiješno. Zašto je to smiješno? Zato što sve što radim od kad sam došao u vladu, radim u koordinaciji u dogovoru s premijerom, a naravno i sa drugim članovima vlade. Znači, provodim politiku vlade, sve što radim, radim u suglasju, prema tome to su neke teze koje nimalo ne stoje. Pa bilo je i pitanja, imam li ja podršku premijera uopće, pa da nemam podršku ne bi bio tu. Prema tome, to je sve ono što se provlačilo kroz medijski prostor i to sam prošli tjedan, ja sam mislio da sam to dovoljno dobro objasnio. Niste nikako rekli tko vrši pritisak na vas konkretno. A to nas svih zanima. Što se tiče priče oko pritisaka, rekao sam da je to irelevantno, tko god ne može to podnijeti, ne treba biti dio politike, dio vlade. Prema tome, to je jučer i premijer rekao, to je demokracija. Svako ima pravo na svoj način pokušati ostvariti neke ciljeve. Na meni je, kao i na premijeru i sa svim drugim članovima vlade, da štitimo hrvatske interese, to radimo od početka. Kroz pakete mjera, kroz donošenje odluka o regulaciji cijene energenata i goriva, i struje, i plina, i svega onoga što smo mi radili u proteklo vrijeme. Vjerujem da ste primijetili istraživanje Europske centralne banke, koje je jučer ili prekjučer bilo prisutno u našim medijima, a o tome je Reuters pisao prije nekih mjesec dana, a to je da je glavni generator inflacije u prošloj godini bilo podizanje profita velikog broja poslovnih subjekata koji su u trenucima krize odlučili zaraditi čak i više nego u trenucima kada krize nije bilo. Prema tome, u ovim trenucima jako je važno i voditi računa odgovornom poslovnom ponašanju, o društveno odgovornom ponašanju u vremenu krize, to treba biti jedan od prioriteta. Je li vam se ikad prijetilo? Pa čujte, jer se prijetilo, nije prijetilo, to je relevantno. To je vrlo, vrlo relevantno zbog toga što je prijetnja kršenje zakona. Pa da je sve ono što je kršenje zakona, ja bih to prijavio policiji. Jeste li kad prijavili prijetnju policiji? Nisam. Znači nije vas prijetilo? Pa evo, zaključite kako želite, ali kao što sam rekao, poanta je sve što radim, radim u suglasju s premijerom, sa drugim članovima vlade. Možete pitati sve članove vlade, primjerice oko Petrokemije. Mi smo nekoliko puta na užem kabinetu raspravljali do u detalje kakva je situacija. Prema tome, zatvorili smo tu priču. Vjerujem da će to biti uspješna priča u budućnosti. Tako ćemo rješavati sve ono što je ispred nas. Ko je na vas vršio pritisak oko Petrokemije? Sve odluke koje se donose u mom ministarstvu, rekao sam to i prošli put, jesu li to novi izvori? Je li to cijena naftnih derivata, ili cijena plina, električne energije, sve to sa sobom vuče nekakve milijune eura i to je važno da građani naši znaju. Prema tome, više manje sam vam sve odgovorio. Osim toga, sve sam rekao. Hvala.